kandidatkinju HDZ-a za predsjednicu Republike Hrvatske. Dobra večer i dobrodošli. Dobra večer, hvala vam lijepa i srećan pozdrav svim gledateljima. Naporno je, stižete nam s putešestvije, čini mi se, Istrom. Treba gledateljima i gledateljicama naglasiti da stvari emisije snimamo. Glavni razlog vaše kandidature, teško gospodarstvo i socijalno stanje u Republici Hrvatskoj i da je vaš prioritet stvaranje povoljnih uvjeta za razvoj gospodarstva s ciljem otvaranja novih radnih mjesta. Kasnije ćemo malo secirati što ste tu dodali, ali kako vi mislite s pozicije predsjednika Republike mijenjati gospodarsku situaciju u Republici Hrvatskoj? Naravno u kontekstu ovlasti koje vam daje Ustav. Ako mogu inzistirati da u stvari čitavu emisiju budete štokomor u Zagrebu, vaše predstavljanje programa, neću tvrditi da sam u pravu, čini mi se pomalo načelan, čini mi se kao nešto što u stvari svi govore i nešto što svi znamo. Ali vi između ostalo kažete davati proizvodnju, izvoz, pokretati strateške infrastrukturne projekte, promicati ruralni razvoj, ekološku poljoprivredu. Kasnije ćemo još nabrajati, ali zanima kojim to sredstvima predsjednik Republike Hrvatske može poticati proizvodnju, izvoz, ekološku poljoprivredu. Razne okrugle stolove, razne inicijative kojima bi se davala konkretna rješenja. Za razvoj poduzetničke klime apsolutno ću se zalagati i kao što sam rekla... Ustavom ili... Nije definirano Ustavom. Izlazite dakle iz ovlasti? Ne, nemojte gledati isključivo ono što piše u Ustavu. To se može što ćemo gledati nego ono što se piše u Ustavu? Ne. Oprostite, predsjedničke ovlasti su šire u tome što je, dakle, Ustav... Međutim, to znači inicirati tematsku sjednicu vlade i reći... Inicirati ove sjednice vlade? Pa, ukoliko ćete raditi 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu, i ako je potrebno svakoga tjedna inicirati tematsku sjednicu vlade po određenim temama. Kad govorite, jučer ste govorili, to su obećanja, to su lijepe želje. Rekla sam da ću se zalagati, da ću inicirati, da ću poticati. I tu prestaje. Naime, vi ne možete naređivati vladi. Možete. Ne mogu narediti vladi, osim ako se nalazimo u stanju... Zaposliti ljude, onda ću ja, koji imam projekt, odlaziti kod vas u ured na Pantovčak i u stvari ne na Pantovčak, vi se selite s Pantovčaka. Dakle, da vam predaju projekte, a vaši ljudi će im aplicirati. Kako će to... Budem predsjednica fondovi EU doista će se koristiti. Što to znači? Kako mislite doista će se koristiti? Doista će se koristiti zato što... Vi ćete tjerati ljude da koriste EU fondove, tjerat ćete vladu, tjerat ćete institucije, tjerat ćete lokalnu samoupravu. Instituciju da informiraju ljude, prije svega koji su im mogućnosti. Ali ne funkcionira. Recite kako. Pa rekla sam vam kako ću to učiniti taj posao. Načelniku govoriti kako će trošiti proračunski novac svoje učine. Ne, ali mogu postaviti pitanje zašto se određene... Jednostavno mora biti arbitar u društvu. To vam ponavljam već sada. Što se tiče prve točke vašeg programa, to je gospodarski rast, u stvari je uloga vlade. Slušajući vas, svi kao da ste se kandidirali za premijera države, a ne za predsjednika države. Za premijera. Ali to tako zvuči. Sve ovo što vi naforme. Dužnost je, to je točno. U tome se u potpunosti slažem. Ali ako vlada ne radi svoj posao, onda morate nešto učiniti kao predsjednik da biste potaknuli vladu da radi svoj posao. Dakle, inicirati sjednice, ali prije svega razgovarati. Kažete inicirat ću. Kad nešto inicirate, pretpostavljam da nudite konkretna rješenja. Da, ja bih volio bih sada čuti koja su to konkretna rješenja za rast i izvoz. Kako? Vi govorite inicirat ću, pa kad dođete kod premijera, valjda ćete mu reći, evo ovo ne valja, ajmo ovako. Ja vas pitam kako? Recite, čemu danas sa stručnjacima staviti problem na stol i onda ćemo te prijedloge poslati vladi, preporučiti vladi i otvoriti široku javnu raspravu. Dakle, vi sada nemate odgovor kako. Vi ćete tek kad postanete predsjednica ponuditi odgovor zahvaljujući svojim savjetnicima kako. Rješenja, inicijativa, da ću to. Idemo konkretno recimo oko uvoza. Jedno od rješenja bit ću prvi hrvatski gospodarski diplomat. Dakle, snagom svoje pozicije i utjecaja sve što ću raditi prvenstveno će biti usmjereno normalno na politička pitanja koja će trebati neke po svijetu, koji nas dosta koštaju. Međutim, rijetko ko od njih je zapravo doveo bilo kakav biznis u Hrvatsku zato što su ograničeni sredstvima i činjenicom da su oni uglavnom niže rangirani ili srednje rangirani diplomatski službenici. Kad dolazi predsjednik ili predsjednica... Josipovićem putuje gospodarstvenici po svijetu, predstavnici Hrvatske gospodarske komore. Pa dobro, ali ja nisam vidjela rezultate. Gospodin Josipović je otišao u Houston, govorio o istraživanju nafte i plina u Jadranu i onda je nekoliko tjedana nakon toga promijenio mišljenje zbog očito izbornih pitanja. Imamo iz režije ton pa da ga stišaju. Hvala. Izvolite.
Dakle, što je izazvalo zbunjenost kod ljudi s kojima je razgovarao, jer je njima najavljivao istraživanja nafte i plina u Jadranu, a onda se vratio u Hrvatsku i rekao nešto sasvim suprotno. Dakle, i ta dosljednost u razgovorima može i mora uroditi plodom. Nadalje, ja neću loviti investitore po plažama na Jadranu, nego ću vrlo ciljano razmišljati koga dobro. Zanima me, hoćete li kao predsjednica države inicirati decentralizaciju i regionalizaciju Hrvatske i na koji način? Decentralizaciju, da, Hoće li to biti država regionalizaciju 20 i ne. nešto županija ili regija i hoćemo li i dalje imati ovoliki broj stotina gradova i općina? Decentralizaciju da, regionalizaciju ne. Dakle, nisam za regionalizaciju Hrvatske. Držim da je ovaj postojeći sustav županija odgovarajući. Troškovi nisu tako veliki na razini županija, mnogi ne mogu. Onda će morati spajati, ukoliko se ne spajaju općine zbog udaljenosti ili disperziranosti, mogu spajati zajednički funkcije, da se odrađuju funkcije, dakle da smanjuju broj ljudi koji rade po općinama, a neke će jednostavno morati i donijeti odluke o... Jučer ste to spomenuli jednu riječ, jadransko-jonskoj povezanosti, odnosno koridora jadransko-jonskog. To je u ovom gradu aktualno pitanje sve vrijeme, a svako toliko ga reaktualizira u stvari župan Primorsko-goranski, Zlatko Komadina, koji dalje niste nikada bili zainteresirani voditi ovaj grad. Ne, doista nisam bila zainteresirana za voditi grad, barem ne u tom trenutku, nisam niti u ovome trenutku, ne znam, možda jednoga dana budem, ali tada sam još uvijek vidjela više svoju budućnost u područjima vanjske politike, diplomacije, vlade na razini države i slično. Gospođo Kolinda Grabar-Kitarović, hvala vam lijepo što ste bila gošća u večerašnjem presjeku. Hvala vama. Puno sreće u životu i u radu. Hvala vam puno.